Otkrivali smo afere, smanjivali smo političare, upozoravali na nekompetentne frizure. Rušili smo natalitet, objavljivali već objavljeno. Newsbar HR, godinu dana bez ikakvog smisla. Na sveučilištu Kolumbija u New Yorku održana je dodjela prestižne Pulitzerove nagrade za 2012. godinu. Po 2 nagrade su pobrali New York Times i The Los Angeles Times, no zvijezda večeri je definitivno bio hrvatski portal Newsbar, koji je nagrađen u čak 6 kategorija. Nagradu je primio Robert Horvat, najmlađi novinar iz redakcije Newsbara. Odmah nakon ceremonije počele su pristizati čestitke iz čitavog svijeta. Najemotivniji od svih bio je američki predsjednik Barack Obama. You guys accomplished, it will go on in the annals of history and people will read about it and they'll marvel about it. But the most important thing you need to know is that your journey is just beginning. Odmah nakon Obame svoju čestitku Newsbaru uputio je i ruski predsjednik Vladimir Putin. Спасибо всем, кто сказал «да» великой России. Я вас спросил однажды, мы победим? Čestitkama se pridružio i Tomislav Karamarko, te je pred okupljenim članovima stranke rekao što zaista misli o redakciji Newsbara. To su ljudi koji traže, koji iziskuju od nas posebno poštovanje. Jedina kritika stigla je iz Banskih dvora. Mislim, ovo je ispod granice dostojanstva. Čak je i novoizabrani Papa Franjo zabavio okupljene pročitavši nekoliko komentara čitatelja Newsbara koji su ga posebno nasmijali. Beate Mariae Semper Virginis, Beati Michaelis Arcangeli, Beati Ioannis Baptiste, et Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli et Omnium Sanctorum.